Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Na sjednici Vladina savjeta za Hrvate izvan Republike Hrvatske na Plitvicama okupili su se predstavnici Hrvata iz cijeloga svijeta. Raspravlja se o pitanjima ključnima za njihov status u zemljama u kojima žive. Evo što izdvajamo. Što se očekuje od novih zakonskih izmjena koje reguliraju odnose Republike Hrvatske s Hrvatima u inozemstvu? Hrvati u prekooceanskim zemljama žele više konzulata i snažniju logistiku u učenju materinskog jezika. I dalje raste zanimanje potomaka hrvatskih iseljenika za dolazak u Hrvatsku. Kako ih trajno zadržati? Na Plitvicama se održava sjednica Vladina savjeta za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Predstavnici Hrvata iz cijeloga svijeta i nadležnih institucija iz Hrvatske raspravljaju o pitanjima koja su ključna za njihov status u zemljama u kojima žive, te o njihovoj suradnji s matičnom zemljom. Uloga savjeta iznimno je važna jer se preko njega artikuliraju sva otvorena pitanja i predlažu rješenja nadležnim institucijama u Hrvatskoj. Proteklih godina dogodili su se veliki pomaci, od zakonskih izmjena i stvaranja Ministarstva demografije i useljeništva do povećanja upisnih kvota za studente i novca namijenjenog za strateške projekte Hrvata u inozemstvu. Više o svemu reći će nam kolegica Ivana Perkovac, koja prati sjednicu na Plitvicama. Status Hrvata izvan Republike Hrvatske, globalna prepoznatljivost naše zemlje u svijetu i uloga hrvatskih iseljenika u promidžbi zemlje, ulaganja u Republiku Hrvatsku, demografija, povratak i useljavanje, učenje hrvatskog jezika, programi za mlade, teme su koje će dominirati ovom 4. sjednicom 3. saziva Vladina savjeta koja se održava na Plitvicama 2 dana. Ovdje je pristilo negdje oko 50 članova Vladina savjeta koji vrlo pozitivnim ocjenjuju izmjene i dopune zakona o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske, zakona o strancima i zakona o hrvatskome jeziku. Na sjednici je danas sudjelovao i predsjednik vlade Andrej Plenković koji je rekao da kontinuirano raste pomoć za programe i projekte od posebnog interesa za Hrvate izvan Republike Hrvatske, kao što su primjerice Hrvatsko narodno kazalište u Mostaru, Hrvatski dom Matica u Subotici i Hrvatski etnički institut u Čikagu. Članovi Vladina savjeta svoju pomoć posebice nude kada je u pitanju povratak i useljavanje u Republiku Hrvatsku. Valja reći da se godišnje u našu zemlju vrati oko 10.000 ljudi, a da je samo protekle godine njih 6.700 steklo hrvatsko državljanstvo, posebice onih u Argentini i Čileu. Ovaj trend sve većeg interesa za život i rad u Hrvatskoj pojašnjavaju tako da u Hrvatskoj standard raste, a to prepoznaju i naši ljudi koji žive izvan domovine. Ali dakako da tome pridonose i vladine mjere, kao što je primjerice 5-godišnje oslobađanje od poreza na dohodak za hrvatske povratnike i mjera Biram Hrvatsku. Od 2022. otkako je stupila na snagu, u našu se zemlju vratilo više od 1000 ljudi koje je u svojim tvrtkama i obrtima zaposlilo još toliko ljudi. Ostaje vidjeti kako će se regulirati inozemne mirovine umirovljenika, njihovo zdravstveno osiguranje. Tu su i brojne administrativne poteškoće s kojima se susreću povratnici, umirovljenici, ali i mladi ljudi i rečeno je da svakome od njih treba individualni pristup. Kada govorimo o administrativnim poteškoćama, tu treba spomenuti da se primjerice u Generalnom konzulatu Republike Hrvatske u Los Angelesu broj zahtjeva za stjecanje hrvatskog državljanstva da je porastao za čak 200%. No zbog premalog broja službenika koji rješavaju administrativne probleme, proces stjecanja hrvatskog državljanstva znatno je usporen. Pa tako traže i veći broj zaposlenih u diplomatsko-konzularnim predstavništvama, ali i veći broj konzulata i veleposlanstava u svijetu. Danas je ministar Gordan Grlić
Grlić Radman i na to odgovorio. Rekao je da će se u Limi u Peru otvoriti konzulat Republike Hrvatske, ali i dugo očekivani konzulat Republike Hrvatske u Sao Paulu. U otvaranju je, u procesu otvaranja još jedan počasni konzulat u Ushuaiji. Ushuaia je inače najjužnija točka Južne Amerike. Jezik je, složili su se danas svi, temelj očuvanja hrvatskog identiteta. Hrvatska nastava u inozemstvu susreće se s mnogobrojnim izazovima. Traže veći broj učitelja hrvatskog jezika, traže osuvremenjivanje kurikula hrvatske nastave. Smatraju nedopustivim da se u jednoj metropoli kao što je Pariz hrvatski jezik poučava u sklopu hibridnog BKS sustava bosansko-hrvatskog srpskog. Traže veću institucionalnu podršku i po tom pitanju. Kada je pak riječ o zemljama u kojima Hrvati žive kao nacionalna manjina, istaknuta je snažna potpora na europskom putu Crne Gore, Srbije, Sjeverne Makedonije i Kosova. Hrvate pak, koji su konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini, smatraju predvodnicima europskog puta te zemlje. No nakon početnog entuzijazma i optimizma sve je stalo. Zemlja nije uspjela ispuniti očekivane uvjete, pa tako Europsko vijeće nije još odredilo datum predpristupnih pregovora. Još uvijek nema ni izbornog zakona, pa ne mogu birati svoje legitimne predstavnike u političkim tijelima. Sve to ipak utječe na život Hrvata u toj zemlji. Možda zvuči kao floskula, ali doista treba ponavljati da bez ravnopravnosti svih triju konstitutivnih naroda nema napretka u toj zemlji. Kako to stvarno utječe na njihov život i ostali naglasi iz današnje plenarne sjednice u nastavku. Izmjene i dopune zakona o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske donose brojne dobrobiti. Idemo u kratkim crtama. Koje su to? Je, točno. Prije svega želim reći da Vlada Republike Hrvatske u svojoj viziji razvoja društva daje iznimnu važnost Hrvatima izvan Republike Hrvatske i to je pokazala i nedavnim izmjenama i dopunama zakona o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske, koje je izmijenjeno zbog nekoliko razloga. Prvi razlog je dakle to što je ustanovljeno Ministarstvo demografije i useljeništva, ali i to govori o tome što i na koji način želimo surađivati, odnosno poticati hrvatske iseljenike, njihove potomke u njihovom dolasku, dakle useljavanju, eventualno i povratku u domovinu. A drugi razlozi su ti što zakon je donesen 2012. i u tih 13 godina koliko već živi, možda jedna ili dvije nomotehničke izmjene. Dakle, iskoristili smo to da nekakve odredbe koje nisu se mogle provesti, dakle koje su se pokazale neprovedivima, izbacimo iz zakona, ali smo to iskoristili da nekakve institute za koje držimo da će doprinijeti, da će suradnja zbog njih biti još bolje, veća smo inaugurirali, tako da imamo Savjet mladih Hrvata izvan Republike Hrvatske, gdje smo zbog svega onog što s mladima radimo kroz ljetnu školu domovina i druge projekte shvatili da im moramo dati priliku da sami oblikuju budućnost veza, odnosa, suradnje sa Hrvatskom domovinom i da to na najbolji mogući način mogu raditi upravo kroz savjet po uzoru, evo, malo prije smo razgovarali o savjetu kao takvom, po uzoru na savjet koji je danas na snazi, da bi mogli, dakle, bez obzira odakle dolaze, iznijeti probleme s kojima žive, odnosno svoje viđenje veza, da li je to kroz obrazovanje, kroz biznis, kroz kulturu, kroz bilo koji vid, kroz bilo koje područje života, ali da oni moraju biti ti koji će vladi predlagati, donositi preporuke i tražiti rješenja koja će im omogućiti, dakle, sve ono što oni žele. Drugi institut je Tjedan Hrvata, a ova priča je u stvari promišljena na način da, ja mislim da Hrvati u Hrvatskoj nisu dovoljno upućeni u to na koji način žive, s čim se susreću, kakav je njihov život uopće, što sve rade da bi ostali Hrvati, da bi njegovali, razvijali kulturu, sve ono što su i ponijeli njihovi preci i oni sami sa sobom. Tako da ćemo kroz taj Tjedan Hrvata pokušati kroz različite tribine, koncerte, pa i gastronomiju i sve ono što mogu pokazati kulturu, pokušati Hrvata izvan Republike Hrvatske na najbolji mogući način povezati, predstaviti Republici Hrvatskoj, dakle njihovoj domovini i mislimo da će to doista imati smisao. I povećali smo broj članova savjeta
Isto tako smo povećali broj članova savjeta u Bosni i Hercegovini. Držimo da svaka županija u kojoj Hrvati nose odgovornost za upravljanje tim dijelovima Bosne i Hercegovine treba imati barem 2 člana kako bi na najbolji mogući način sa ljudima, s Hrvatima to mogli problematizirati, razgovarati, a onda ovdje na savjetu iznijeti kao zaključke koje ćemo sutra predstaviti Vladi Republike Hrvatske i vjerovati ako bude kao do sada da će to Vlada uvažiti na najbolji mogući način. Kad rezimiramo, što smatrate vašim najvećim uspjesima i na čemu ćete i u budućem razdoblju raditi? Pri kraju smo zapravo 4. sjednice 3. saziva Savjeta Vlade za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Ima neki rezime u mojoj glavi već u svemu što smo učinili. Ja mislim da je dosta puno učinjeno, da je dosta i konkretnih već rezultata ima. Da navedem nekoliko primjera, znatno su povećana sredstva za te neke strateške programe. Tu ću istaći Hrvatski dom u Subotici ili potpora Hrvatskom kazalištu u Pečuhu. Isto tako potpora medijima u Austriji, odnosno Crnoj Gori. S tim mi, hrvatska manjina, dobijemo, ja mislim, i na političkoj težini u svojim domicilnim zemljama. Spomenut ću socijalne ugovore koje je Vlada Republike Hrvatske potpisala sa zemljama gdje živi puno Hrvata, to u prvom redu ne Europskoj uniji nego u zemljama prekooceanskim zemljama. Spomenuo bih isto veliki zahtjev je bio od Hrvata iz Južne Amerike da se poveća njihov broj u savjetu. Evo, za 10 članova će biti veći broj u narednom mandatu. To u prvom redu iz Južne Amerike, iz Njemačke, znači iz onih zemalja gdje ima najviše Hrvata, naravno Bosne i Hercegovine. Isto tako mislim da je izuzetno važno da se povećao broj u konzularno-diplomatskim središtima gdje se ponekad i čekalo na razne dokumente i nekoliko godina i sad se to izašlo u susret i tim ljudima je sad puno jednostavnije, njihovi se zahtjevi rješavaju puno bolje, puno brže. Znači, to su samo neki primjeri, kažem, ima takvih na desetke i vjerujem da će se tako nastaviti i u narednom periodu. Kako ova politička kriza u Bosni i Hercegovini utječe na hrvatski narod? Hvala na pitanju. Evo, vi ste sami svjesni kroz cijeli ovih niz godina kako Bosna i Hercegovina čezne za hrvatskim pitanjem, to jeste izmjenu izbornog zakona i evo, non stop smo nekako u komentarima i izmjene izbornog zakona, na što nam svakako i pomaže i kroz razne informacije prema Briselu i ostalim kako nismo ispunili uvjete i sve to nam utječe na naš rad i naše djelovanje. Mi kao Hrvati želimo da izaberemo svog predstavnika u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i ne želimo da nam drugi biraju naše predstavnike i da se neko predstavlja kao Hrvat, a uopće nije izabran hrvatskim glasovima. Kad to ispunimo, onda ćemo biti jako zadovoljni. Što je važno istaknuti danas, gdje se živi najteže danas kao pripadnik hrvatske nacionalne manjine u svijetu? Možda se tamo najteže živi gdje je u zapadnim zemljama gdje je pritisak asimilacije najveći. Ja sam stekao taj dojam, jer nas sve više nestaje, mora se priznati, to je činjenica. I nama je jako bitno da kroz različite hrvatske projekte, odnosno, na primjer, ovo je projekt Hrvatskog doma koji je u Subotici realiziran, da je to jedan put gdje se mi možemo sastajati i ojačati u naše hrvatskoj svijesti i hrvatskom zajedništvu. Možda je to put za sve naše ostale manjinske zajednice da krenemo istim putem kao što je krenula ova hrvatska zajednica u Srbiji. Velik je interes Hrvata iz Kanade za useljavanjem u Hrvatsku, posebice mladih. Je istina, i ne samo iz Kanade, cijelog zapadnog svijeta, jako puno iz Južne Amerike. Studenti, znači mladi ljudi, ali isto ovi koji idu u mirovinu, ali pogotovo mladi bi željeli doći u Hrvatsku, nastaviti svoje obrazovanje, naučiti jezik i vidjeti im budućnost ide.
A kako ide povratak ili useljavanje? Nailazili na poteškoće? Pa tu ima neke stvari okolo kako je jednostavno se registrirati, kako je jednostavno se naći metodu da može se prijaviti za školu. Imam iskustva s mojim sinom, on je došao tu prije 2 godine. I proces radi, ali treba pomoći okolo olakšavanja tog procesa za studente, pogotovo oni koji su 2., 3. generacija Hrvata rođeni izvan Republike Hrvatske. Gospodine Strniša, na starome kontinentu stari problemi ili pak novi izazovi? Pa gledajte, tamo gdje su izazovi, tamo se uvijek nađe način za rješenje određenih situacija. Evo, za nas buduće povratnike, a trend je povećan u posljednje vrijeme, Hrvatska biva prepoznata kao zemlja koja je još uvijek sigurna, lijepa i atraktivna, posebno za neke generacije koje su već dugo vremena vani. Ono što je nama možda najveća prepreka je upravo ta administracija, birokratske nepercepcije, nesuptilnost koju mi želimo rado promijeniti. I mi kao izvan domovina vrlo dobro prepoznajemo što je nama problem u povratku. Dakle, sama ideja da živimo u digitalnom vremenu, da je digitalna transformacija prisutna svugdje u Europi, rado bi naša iskustva preslikali na trenutnu situaciju u Hrvatskoj. Dakle, sve ono u čemu smo mi uspješni vani možemo svojim znanjem i iskustvom preslikati, modele prilagoditi našim i na taj način omogućiti lakši, brži i jednostavniji povratak svim zainteresiranim, a ima ih jako mnogo, u to sam siguran. A u nastavku Globalne Hrvatske pogledajte. U Devinskome Novom Selu održan 36. festival hrvatske kulture u Slovačkoj, godišnje okupljanje hrvatske manjine u toj zemlji. Sveučilišna škola hrvatskog jezika privukla brojne potomke hrvatskih iseljenika. Uskoro aplikacija za učenje hrvatskog jezika za razinu B1. Folklorni ansambl Kralj Tomislav iz Oklanda na turneji po Hrvatskoj. Kako je hrvatska baština utkana u kulturnu kartu Novog Zelanda. U Devinskome Novom Selu u Slovačkoj održan je 36. festival hrvatske kulture, središnje godišnje okupljanje hrvatske manjine u toj zemlji. Festival je spomen na 500-ljetnu tradiciju i povijest Hrvata na tom prostoru. Izloženi asimilaciji snažnije nego ikada prije, upravo tim okupljanjem nastoje poručiti da žele očuvati svoje običaje, jezik i kulturne institucije. Starosjedioci Devinskog Novog Sela još pamte kako su fanfare najavile prvi festival hrvatske kulture u Slovačkoj. Njime je simbolično potaknuto buđenje tamošnje dotad pomalo zaboravljene hrvatske zajednice. Bilo je to u lipnju 1989. uoči baršunaste revolucije koja je označila kraj epohe političkog jednoumlja. Taj festival je poruka zajedništva, poruka bogatstva i prijateljstva. I to je, mislim, najvažnije u životu. Ako imate prijatelje, ako imate zajedništvo, onda možete proći kroz sve nevolje i probleme u životu. I to Hrvati pružaju Slovacima. I tako i čujemo od Slovaka da s vama dolazi često mir, red i neki, kako bi rekao, neki stav koji je stoljećima tu. Prigodna izložba pjesmom i plesom sačuvano zahvala je kulturno-umjetničkim društvima Hrvata u Slovačkoj na vjernosti festivalu i njegovanju običaja. Otvorena je u Muzeju kulture Hrvata u Slovačkoj. Njegov ravnatelj Slovak dobar je poznavatelj ne samo hrvatske povijesti, nego i hrvatskog jezika. Imamo hrvatsku lektoricu. Hrvatsku lektoricu koja nas uči hrvatski jezik. Imali smo aktivnu godinu hrvatskog tečaja. Imali smo jedan put za tjedan tečaj, 1 sat s našom lektoricom i kolegica i ja pričamo na hrvatski kako znamo, na hrvatskom kako znamo. I kad se sreme s Hrvatima i u Hrvatskoj i u Slovačkoj, tak pričamo na hrvatskom jeziku.
Zahvaljujući hrabrosti i požrtvovnosti mnogih naraštaja, festival slavi 36. rođendan i priziva sjećanje na davne hrvatske pretke. Mahom težaci, radišni i vrijedni, pristigli su na područje današnje Slovačke početkom 16. stoljeća. Nažalost, moj otac nije med nami, ali do kada je on živio, mi smo jako puno se razgovarali skupa o tome da kako je treba začuvati ovo što su nam naši stari majki, djedi ostavili ovdje, da bi i moja dica jedno znala pričati, tancati, pjevati i da bi se to održavalo i za druge generacije. Da ne bi imalo ovo nek prošlost, ali i budućnost. Asimilacija polako uzima danak, no mladost, uvjerili smo se, svakako mari za korijene. Međutim, od stotinjak je hrvatskih zaseoka Bratislave ili na hrvatskome Požuna ostalo samo Devinsko, Novo Selo, Čunovo, Hrvatski Grob i Jandrov. Ta sela gdje danas živu Hrvati su prije negdje 50 godina bila zapravo manja hrvatska naselja, gdje je svako selo ili građani koji su tamo živili, stanovniki, su gledali na to svoje selo kao na hrvatsko selo. To znači, to je bilo za nje taj glavni, kako bi rekao, dio hrvatski i to je bilo to njihovo, kako bi ta njihova već manje kao domovina. Svako selo baštinilo je od prošlosti svoje posebnosti, specifičnu čakavsku, ikavsku inačicu hrvatskog gradišćanskog narječja, napjeve, nošnje, tradicionalna jela. Nakon kuharice s blagdanskim delicijama i počesto skromnim, ali zasjetnim obrocima iz Jandrofa, predstavljena je i ona Devinskog Novog Sela. Pa kušali su svi domaćini, znači svaki recept je se prije nego je ušao u knjigu, je se skuval, probao se baš na taj dan, jer je sve ok i sastojci odgovaraju. Znači ne da ljude krivo navedemo na kuhanje nekog recepta. Najpoznatije je što se mora obavezno i je se htjelo svakoga tjedna kuhati je fržanova polivka ili supa juha od pažona. Ta je i tu danas za kuhati s domaćim rezancama je se pravila uvijek sa širokim i onim i na daski. Znači ne oni kupljeni, nego ti na daski narezani i obkuhani. To je važna, bih rekla, highlight, ta je i na samom omotu knjige za vidjeti. I isto tako juha od leća ili od šošovice, da, to su te male bubice. Mlađa sestra ili manja sestra od pažona. Festivalska povorka Devinskim Novim Selom, misa na hrvatskom u crkvi Svetog Duha, bogat program, jedna velika obitelj. Obitelj koja iz godine u godinu složno organizira trodnevno druženje domaćina, gostiju iz pradomovine i inozemstva. To onda omogućuje da možemo napraviti ovako, ne znam, 36. ili bilo koji festival, gdje se onda negdje na pozornici nedjeljom dođe negdje 300-350 ljudi koji nastupaju, gdje, na primjer, dječje ansamble imaju negdje 60 djece koje plešaju i sviraju. A mislim da to je lipo i to je možda taj put kako možemo još sačuvati ovu našu veliku tradiciju i proslaviti 500-godišnjicu dolaska u godini 2033. To bi bilo najljepše, a mislim da to ćemo i dostignuti, a 500 godina je zaista zvanaredno dugo vrijeme iz tog povijesnog pogleda. Kao što smo već čuli u emisiji, nastava hrvatskog jezika u inozemstvu suočava se s brojnim izazovima. Zanimanje za učenje jezika raste, a potvrđuju to i programi Croaticum te Sveučilišna škola hrvatskog jezika, koja je i ovih dana u Zagreb privukla brojne potomke hrvatskih iseljenika. U vremenu digitalnih tehnologija nužno je osuvremeniti alate za učenje i učiniti ih što dostupnijima. Zato će Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske u suradnji s Filozofskim fakultetom u Zagrebu izraditi aplikaciju za učenje hrvatskog jezika za razinu B1.
Internetske tečajeve hrvatskog jezika na razini A1 i A2 dosad je polazilo više od 30.000 ljudi iz 130 zemalja i to sa svih kontinenata. Sada dobivaju nadogradnju. Inicijativa za novu besplatnu aplikaciju kao velik poticaj za učenje hrvatskog jezika stigla je iz Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske, a na upite polaznika Croaticuma, Centra za hrvatski kao drugi i strani jezik. Svakodnevno promišljamo na koji način, kako još bolje, funkcionalnije, lakše omogućiti Hrvatima izvan Republike Hrvatske, posebno potomcima hrvatskih iseljenika, da nauče hrvatski jezik koji je, rekao bih, osnova za dobru integraciju, za povezivanje u punom smislu, u punini te riječi, na koncu za ono o čemu vi govorite, za eventualno useljavanje, obrazovanje u domovini njihovih predaka. Mobilna i mrežna aplikacija na hrvatskom, engleskom i španjolskom jeziku uključivaće čak 80 interaktivnih nastavnih cjelina, igrifikaciju, kulturološke sadržaje, mogućnost rada izvan mrežno i stručnu podršku. Biće dostupna početkom sljedeće godine na platformama Google Play i Apple App Store. Kao dekan Filozofskog fakulteta sam izuzetno ponosan što smo mi sudjelovali u stvaranju tog proizvoda i to u potpunosti. Dakle, i ovog dijela koji se tiče nastave hrvatskog jezika, ali i onog informatičkog dijela, dakle stvaranje same aplikacije, i u tome sudjeluju dva centra našega fakulteta, to je Croaticum, centar za hrvatski jezik, i centar za potporu e-učenju. Pa se tako u svijetu malome susretne u školskim klupama. Svima je zajednička, snažna želja za poznavanjem korijena, učenjem hrvatskog jezika, a to im osim Croaticuma pruža i sveučilišna škola hrvatskog jezika i kulture. Na pitanje zašto su se upustili u tu avanturu i prešli 1000 kilometara, spremno odgovaraju. Rođen sam u Splitu, kao moja mama isto. I živio sam u Englesku cijeli život i samo mogu pričati hrvatski samo malo. I ovo je moj kultura, ovo je moj krv i moram naučiti. Sviđa mi se hrvatski. Prabaka i pradjed mi su bili hrvatski. Oni su rođeni na Hvaru i na Zagvozdu. I oni su upoznali u Argentini, oni su vjenčali tamo i tu sam. Pohađala sam Miros. Mi navikli smo tako reći u Mađarskoj da Miros. To je vrtić, škola i gimnazija Miroslava Krleže u Mađarskoj. A nakon nje, usavršavanje na programima učenja hrvatskog jezika u Hrvatskoj. Program sveučilišne škole mnogima je atraktivan. Polaznici se vraćaju, a neki nakon 20 godina na nastavu šalju svoju djecu. Sveučilišna škola hrvatskog jezika i kulture zajednički je program sveučilišta u Zagrebu koji se održava zapravo pod snažnom potporom rektora profesora doktora Stjepana Lakušića i prorektora profesora doktora Jurice Pavičića, a partner u tom organiziranju programa je Hrvatska matica iseljenika. Nastava je svaki dan odvija se u zgradi rektorata sveučilišta u Zagrebu, 5 sati je redovite nastave, a kulturni dio programa za koji je zadužena Hrvatska matica iseljenika obuhvaća predavanja o kulturi i hrvatskom identitetu, obilaske turističke grada Zagreba i odlaske u muzeje, kazališne predstave, koncerte i tradicionalne izlete na Plitvička jezera i Hrvatsko Zagorje. Polaznici koji polože ispite iz hrvatskog jezika dobit će diplomu sveučilišta u Zagrebu. S ocjenama i ECTS bodovima, tako da je to jedna prednost ovoga programa združenoga koji omogućuje onda svim polaznicima zapravo kapitaliziranje svojega boravka u Hrvatskoj i priznavanje obveza na matičnim sveučilištima. Ja sam Chris Eikenaar, živim si nizozemski. And that was, I think, the extent of my Croatian. Na učenje jezika potaknula ga je supruga, pripadnica drugoga naraštaja Hrvata iz Nizozemske. Želja im je uskoro s obitelji preseliti se u Hrvatsku. Dogodine kad dođemo, željeli bismo ostati 2 godine kao test za eventualni trajni boravak. Imamo i 5-godišnju kćer koju odgajamo da govori oba jezika, hrvatski i nizozemski. Već od ranog djetinjstva pričam hrvatski, istodobno sam učila i hrvatski i mađarski. I zbog toga navikla sam reći da pola sam Hrvatica i pola Mađarica. Pola, tako se većina osjeća, pa se mentaliteti često uspoređuju. Mi smo
otvoreni ljudi, Argentinci i Hrvati također. Imamo jak karakter. Ja sam iz okolice Rotterdama i ondje su svi stalno zauzeti, a ovdje je život malo pomalo polako i to mi se jako sviđa. Na pitanje kako se ovdje osjećaju, kažu: baš happy. Pa onda ni gramatika hrvatskog jezika, a ni muka s padežima ne zvuče tako teško. U predstavništvu Europske komisije u Budimpešti održana je turističko-gastronomska manifestacija pod nazivom Dodir Hrvatske. Organizator je veleposlanstvo naše zemlje u Mađarskoj, a ove godine svoje najpoznatije delicije pripremljene prema tradicionalnoj recepturi predstavili su Primorsko-goranska županija, grad Požega i općina Stračinec. To je nešto što je bitno za našu županiju, da mađarsko tržište sve bolje upozna ljepote naše županije, ne samo što se tiče turizma i prirodnih ljepota, nego da nas prepoznaju kao investicijski kraj. Uistinu, to je jedinstvena prilika da prezentiramo naš mali, šarmantni grad, da se prezentiramo budućim poslovnim partnerima s onim što mi jesmo. Našu kulturu, našu tradiciju, sve nekako bi stavili to u funkciju turizma. Krenuli smo tako što smo povodom obilježavanja 10 godina hrvatskog članstva u Europskoj uniji mislili da bi bilo dobro i efektno supsidijarno pokazati Hrvatsku. Znači, kroz sve razine funkcioniranja, ili barem osnovne razine funkcioniranja, znači na razini županija, gradova i općina. Folklorni ansambl Kralj Tomislav iz Aucklanda na Novom Zelandu počinje 10-dnevnu turneju po Hrvatskoj. U njihovoj pratnji su i maorska skupina Teropu Manutaki te vokalisti skupine The Shades, koji na svojim nastupima diljem svijeta rado izvode i hrvatsku glazbu, upravo zahvaljujući suradnji i prijateljstvu s ansamblom Kralj Tomislav. Na početku turneje Kia Ora Hrvatska posjetili su Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske te Hrvatsku maticu iseljenika u Zagrebu. Dug put iz zemlje dugog bijelog oblaka do Hrvatske prešli su članovi folklornog ansambla Kralj Tomislav, želeći osobno pridonijeti proslavi jubilarne 1100. obljetnice Hrvatskog kraljevstva. Ovo je njihova 5. turneja u zadnjih 18 godina, a uz 7 predviđenih koncerata u Hrvatskoj posebice se ovaj put raduju i 8. u Tomislavgradu, u susjednoj BiH. Svi smo jako uzbuđeni, jedva čekamo da to sve krene i da vam prikažemo jednu predivnu priču koju živimo na dalekom Novom Zelandu u suradnji sa Teropu Manutaki, našom maorskom braćom i fantastičnim vokalnim kvartetom The Shades. I ovaj put, dolazak u Hrvatsku na samom početku izazvao je obostrano oduševljenje ne samo kolega i fanova, već i pokrovitelja. Moj susret s našim prijateljima, s našim sunarodnicima Hrvatima, s našim prijateljima iz Maorske pacifičke zajednice je, rekao bih, uvijek nešto što onako izaziva, kako se to veli, žmarce, trnce, posebne osjećaje. Tako je bilo i 2023. kada su imali nastup u Kerempohu, jako dobro se sjećam toga. A sjećam se i 2017. kada sam imao prilike biti na Novom Zelandu i susret se s tim svim divnim ljudima. Suradnja sa Središnjim državnim uredom za Hrvate traje već dugi niz godina. Ovo je naš najsigurniji dom. Mi osjećamo, iako smo najdalje na svijetu, podršku sve ove godine, a posebno evo za ovaj važan jubilej koji smo došli proslaviti zajedno sa svojim hrvatskim narodom. Nakon srdačnog prijema u Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske, uslijedio je i topao doček u Hrvatskoj matici iseljenika. Ove daleke zemlje kao što je Novi Zeland, a još uz pomoć tog domaćeg stanovništva Maora, meni se čini da je tamo ojačan taj hrvatski identitet, očuvan i danas nitko u Hrvatskoj matici iseljenika koji imao sreću i zadovoljstvo slušati nije mogao ne primijetiti da je izuzetno ganut
tim identitetom koji predstavlja i Hrvate i Maore. Hrvati su poslije Iraca najbrojnija doseljenička zajednica na Novom Zelandu, a posebno je bliska njihova veza s domicilnim Maorima, s kojima ove godine obilježavaju 166. obljetnicu prijateljstva. Naša povezanost seže daleko u prošlost, a i naše su obitelji povezane preko krvnih linija. Kad su Hrvati prije mnogo godina došli na Novi Zeland, ženili su se našim djevojkama, radili zajedno s našim precima, rame uz rame. I te veze još uvijek postoje. Ja osobno nemam to krvnu vezu, ali mi je potpuno jasno da su naše vrijednosti vrlo slične. Naše istine su naše istine. Cijenimo iskrenost i dijelimo strast prema tome tko smo i što smo. To nas povezuje. Takavuni, Manase Latu, Ipula Haja i Samson Setu, članovi vokalnog kvarteta The Shades, svojim izvedbama od klasične glazbe, gospela, popularne glazbe, izvorne tradicijske glazbe Novog Zelanda, pa i Hrvatske, stekli su zavidnu reputaciju širom svijeta. Posebice su zahvalni na suradnji s Goranom Kačurovom, a Hrvatsku zavoljeli kao da je njihova. Osjećamo se blagoslovljeno i počašćeno što smo dio ovogodišnje turneje. Sretan sam što sam nakon 2 godine imao priliku vratiti se u Hrvatsku i moram vam priznati da se osjećam kao da sam se vratio kući. Hrvati imaju topla srca, jako su slični našim ljudima. Gdje god da pođemo u velike gradove ili manja mjesta, svugdje osjetimo tu ljubav. Čak i kad ne razgovaramo s ljudima, to se jednostavno osjeti. Turneja folklornog ansambla Kralj Tomislav iz Aucklanda, jednog od najvećih promicatelja hrvatske kulture na Novom Zelandu, započinje koncertom 3. srpnja u Svetoj Nedelji, a potom slijede Bjelovar, Šibenik, Biograd na moru, Tomislavgrad, Split, Skradin i Zagvozd. Jedinstvena prilika da ponovno u našoj domovini jednim srcem progovore narodi iz drugog kraja svijeta. I za kraj, u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski održan je glazbeno-duhovni spektakl pod nazivom Vjera, obitelj, domovina, u kojemu su nastupili brojni glazbenici iz iseljeništva, ali i gosti iz Hrvatske. Organizator projekta, medijski portal Croix Express, tako je glazbom spojio domovinsku i iseljenu Hrvatsku. Ovaj jedinstveni događaj glazbe, duhovnosti i domoljublja održan je u povodu obilježavanja 1100. obljetnice Hrvatskog kraljevstva i krunidbe kralja Tomislava, a simbolično je povezao domovinsku i iseljenu Hrvatsku. Baš je to tako. Portal Croix Express i Marina Stojak baš su imali tu viziju i kako uzeti te ljudi iz dijaspore, kako njima ojačati i duhovni osjećaj. I baš je ovaj koncert, ovaj spektakl je baš sa nas koji smo se vratili, koji smo se uselili, tako da ovo je ono što smo trebali. Brojnim izvođačima iz iseljeništva i domovine bilo je iznimno zadovoljstvo sudjelovati u projektu. Pa prije svega jedan dobar podsjetnik na neke vrijednosti koje smo puno puta zaboravili i do kojih se zadnje vrijeme kod nas ne drži. Na cijeni su sasvim neke druge manifestacije koje veličaju neke druge vrijednosti. I'm happy to be here. Sretan što sam ovdje večera s vama. It's an eye opener and it opens your heart. So, otvori se oči i otvori se srce i mozak isto. Zapjevala je i povratnica iz Njemačke Marijana Cvitanović. Preko 30 godina, znači moji prvi počeci su 90-ih godina kad sam došla sa svojom gitarom, neka svijeća gori, u ratno vrijeme kada je moja molitva bila za domovinu i tada, evo kažem, sam bila zajedno sa domovinom. Simbioza hrvatskog ponosa, dostojanstva, domoljublja i duhovnosti isprepletena je kroz glazbu. Scenaristički potpis Lady Oreb.
Uživala sam raditi sa svim ljudima koji su se nesebično predali ovome projektu jer je temelj prvi put zajedno u Lisinskom tom divnom ozračju naše kulture i za domovinu i za iseljeništvo biti zajedno. Projekt su podržale brojne udruge iz Hrvatske i inozemstva, a cilj organizatora je da ovaj koncert koji povezuje domovinsku i iseljenu Hrvatsku postane redoviti glazbeni događaj u srcu glavnog grada. Poštovani gledatelji, ovim dobro poznatim stihovima završavamo Globalnu Hrvatsku. Podsjećamo da propušteno možete potražiti na multimedijskoj platformi HRT i portalu Glas Hrvatske i YouTube kanalu HRT Vijesti. Pratite nas i na društvenim mrežama i pišite na globalnahrvatska@hrt.hr. Doviđenja.